Dobro jutro svima, nekima dobar dan, a nekima boga mi dobro večer. Za danas imamo 26. službeni tip za svjetsko prvenstvo. Utakmica je Francuska-Španjolska, polufinale svjetskog prvenstva. Igra se u 21 sat po hrvatskom vremenu. Tip je Francuska ide dalje, to jest Francuska će se kvalificirati u finale svjetskog prvenstva. Šta to znači? To znači ako se igraju i produžeci i penali i ako Francuska bude uspješnija, mi dobivamo tip. Tečaj je 1,70, ulog je 2 boda. Znači, da ponovimo, Francuska-Španjolska, tip je Francuska prolazi dalje, tečaj 1,70, ulog 2 boda. Zašto sam se odlučio za taj tip? Ovako, po meni i u prijašnjim videima i prognozama sam navodio da je za mene Francuska favorit broj 1 za osvajanje svjetskog naslova. Mislim da igraju daleko najbolji nogomet na ovom turniru. Zabilježili su do sada sve pobjede. Igraju fenomenalno, ofenzivna linija im je daleko najjača na turniru, također i obrambena i sredina terena, to jest vezna linija je na visokom nivou, tako da nema razloga da ne vjerujem Francuskoj. Francuska je u grupnoj fazi pobijedila Senegal 3-1, pa Irak 3-0, pa Norvešku 1-4, pa u 16. finala Švedsku 3-0, pa u osmini finala Paragvaj 1-0 i u četvrtini finala Francuska Maroko 2-0. Sve uvjerljive pobjede bez nekih većih problema. Zadnju utakmicu protiv Maroka odigrali su fenomenalno, mislim da je bilo 16-17 naprema 1 udarac u korist Francuske, nisu dali ništa Maroku i zasluženo pobjedili 2-0. Rezultat je mogao biti i puno veći u korist Francuske. Za ovu utakmicu nemaju nikakvih problema sa igračkim izostancima, te nastupat će u full sastavu. Španjolska također igra dosta dobro, dignuli su nešto formu. Međutim, mislim da ovaj put Španjolska teško može do finala. Mislim da im ipak igra nije na vrhunskom nivou, na top levelu. Imaju problema sa krilima, Jamal nije u formi, William se tek vratio iz ozljede, tako da čak mislim da on neće danas nastupiti od prve minute i tu su im problemi. Naravno, imaju jako veznu liniju, obrambena linija je također jako dobra, do sada su primali samo 1 gol na ovom svjetskom prvenstvu, međutim već protiv Belgije primijetilo se da imaju i tu nekih problema kada igraju protiv jake momčadi U dosadašnjem turniru zabilježili svoje rezultate: Španjolska, Zelenogorski otoci 0-0, Španjolska, Saudijska Arabija 4-0, Urugvaj, Španjolska 0-1, Španjolska, Austrija 3-0, Portugal, Španjolska 1-0 i Španjolska, Belgija 2-1. Ove zadnje dvije utakmice protiv Portugala i Belgije za pobjedu postigli su golove u kasnoj fazi utakmice, tako da i tu možemo reći da su imali malo sreće. Mislim da ih danas, to jest večeras, čeka puno jači protivnik nego do sada što su igrali, te mislim da je Francuska trenutno bolja reprezentacija, te mislim da će proći dalje. Šta se tiče head to heada, Španjolska ima solidan head to head, znači u zadnjih 5 utakmica Španjolska ima 3 pobjede, dok Francuska ima 2 pobjede. Iako, kažem, to ne treba ništa previše značiti, mislim da ponovim da su Francuzi
u ovom turniru pokazali najviše, najbolje igraju, odlična atmosfera, nemaju nikakvih problema, svi dišu ko jedan, tako da očekujem pobjedu, to jest prolazak Francuske. Eto, to bi bilo to, da ponovimo, znači Francuska, Španjolska u 21 sat, polfinale svjetskog prvenstva, tip je Francuska ide dalje, tečaj 1,70, ulog je 2 boda. Eto, to je bilo to, pozdrav svima i sretno.